Projekt kojim je trebao olakšati život stanovnike Ilovika tjera da napuste otok. O bizarnosti projekta trajektne luke Mrtvaška u Malom Lošinju već smo izvještavali i danas na gradilištu umjesto radnika kampiraju turisti. Ovo je malološinski akvatori, a ovo državna cesta na kojoj se dva automobila ne mogu mimoići. I sami možete vidjeti koliko je ovdje cesta uska. Dakle, evo, na milimetar. I ne bi to bila vijest da ova cesta ne vodi prema trajektnoj luci vrijednoj gotovo 80 milijuna kuna, do koje bi trebale doći primjerice kamioni ili autobusi. Prva žena Malog Lošinja u cesti ne vidi nikakav problem. Ona se isto planira sad u otvaranju svih ovih sredstava i u programu kandidirati, s obzirom da se radi o velikoj investiciji, negdje od 120 do 150 milijuna kuna. Da se novac ne povuče nije opcija. Pa još se nije dogodilo da kada se zapravo rade tako veliki važni projekti, nikada se nije dogodilo da izostane podrška kako ministarstva nadležnog, tako županije Primorsko-goranske. Vratimo se sada na fokus priče. 6 mjeseci nakon početka radova u uvali Mrtvaška, umjesto radnika s kacigama, gradilištem paradiraju turisti. I njima je nešto čudno. It's very a lot of stones here, so so you can don't walk to the mall. Zakonski gledano, na gradilište uopće ne bi smjeli, no kako je otvoreno, svi samo slegnu ramenima i uđu. Idejnim rješenjem nove trajektne luke nisu oduševljeni ni brodari koji prevoze mještane Ilovika. Visina luke je 2 metra, cijela luka, ne? Rađeno je za brodove 50 metara plus, ne? A ovdje je lokalna linija ili neka katamaran manje i ne može na tu liniju, na taj, tu rivu prestajati. Ne? I gdje bi vi onda trebali prestajati? Pa za sad još nije ništa regulirano. Krenuli smo i prema Iloviku iz prve ruke saznati što će na vijest da će umjesto u luku Mrtvašku morati u luku Lošinj. Ja imam 3 djece. Ovo vjerojatno znači znak Bišteća s otoka, ali mi to ne želimo. Mi jednostavno to ne želimo, mi želimo tu živjeti, nastaviti tu živjeti kako smo i do sada. Za njih je ovo pitanje biti ili ne biti. Novom lukom nisu zadovoljni ni u mjesnom odboru. Od toga da će nas jednostavno izbaciti van sa Mrtvaške i da nećemo moći putovati niti prometovati putem Mrtvaške i da će nam se na neograničen rok, jer pismenih garancija nikakvih nemamo, naš život stavljati pod upitnik. Kompletan način života na Iloviku je ono, na pauziranju. No gradonačelnica možda i za ovo ima rješenje. Ono što smo mi kao grad Mali Lošinj isto ponudili kao određenu alternativu, da organiziramo jednu lokalnu prijevoznu liniju isključivo za učenike srednjoškolce, kojih ima 4 na otoku Iloviku, koji mogu onda prometovati neovisno o preostalom, ajmo reći, dijelu prometovanja putnika, odnosno tereta, nekakvim brzobrodskim linijama za koje bi naše komunalno poduzeće raspisalo, naravno, natječaj, sve ono što zapravo treba, da onda dobijemo prijevoznika upravo za školsku djecu i za jednu učiteljicu koja na svakodnevnoj bazi putuje sa otoka Lošinja na Ilovik. Za probleme stanovnika Ilovika pitali smo i državnog tajnika Bilavera u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. On kaže da je odluka da se ide u stvaranje uporabnih cjelina, što bi itekako trebalo ubrzati otvaranje privremenog dijela luke. Idemo sada uživo do Ilovika, gdje je naš Domagoj Mikić. Što na najave gradonačelnice Malog Lošinja kažu stanovnici Ilovika? Pa stanovnici ovdje su, pa kako bi mogli reći narodski, blago šokirani ovakvim rješenjima koje nudi i gradonačelnica, ali koje su ponudili u Ministarstvu mora, prometa i veza. Dakle, ovi ljudi tvrde da im je dosta čekanja, oni već 6 mjeseci čekaju da netko sasluša njihove probleme, da se riješi problem uvale Mrtvaška i da se konačno riješi problem kako će oni od zime putovati s Ilovika na Mali Lošinj. Sa mnom je Ladislav, čovjek koji se odselio već jednom iz Ilovika u Rijeku, vratili ste se ovdje s obitelji. Evo, što vi kažete na ova obećanja i gradonačelnice Lošinja, ali i državnog tajnika u Ministarstvu mora? To su politički pamfleti ili lažna obećanja. Dakle, oni obećaju nešto što nije moguće provesti. Linija koju nam sad obećavaju ima cirka 100 neplovnih dana u godini. Znači, tom linijom bi naša djeca trebala ići u Lošinj. Da li je moguće da djeca idu na nastavu svaki 3. dan? Ako daju takav odgovor, ako daju pozitivan odgovor, onda je to moguće, ali ne mogu ga dati.
Inače, mi smo sami ovdje na Iloviku, da bi stvorili uvjete za djecu, sami uz pomoć naših iseljenika opremili školu i uredili školu da djeca imaju pristojne uvjete za školovanje. I sada kada u školi imamo 10 djece, kada nam se u zadnjih 10 godina 1000% povećao broj djece, oni nam režu noge. A dobro, čeg vi strahujete? Pa mi strahujemo od toga da će se obitelji s djecom morati seliti s otoka, jer jednostavno djeca više neće moći na nastavu, srednjoškolska djeca neće moći ići na nastavu u Lošinj i vraćati se natrag. Znači, čim to ne mogu, to znači da se obitelj mora odseliti da bi živjela negdje drugdje. Znači, tu se pojavljuje pitanje egzistencije, školovanja itd. itd. Dobro, jeste li vi sjeli s investitorom? Što kaže investitor? Što kažu u ministarstvu? Jeste bili s njima sjeli za stol? Mi smo imali više sastanaka, ministarstvo je u početku pokazivalo razumijevanje, međutim, čini mi se dakle, da u ovim zadnjim dopisima ministarstvo daje nekakve neodređene političke odgovore bez ikakvih rokova, bez ikakvih egzaktnih informacija koje nama ne znače apsolutno ništa. A dobro, što je onda za vas rješenje ovog problema? Rješenje je da nam se omogući da putujemo preko Mrtvaške, dakle da Mrtvaška ostane prometni put za Lošinj, jer to je jedini način na koji Ilovik može funkcionirati ako se želi da na Iloviku ljudi ostanu, ili da se od tog projekta odustane. Ako to ne mogu riješiti, da se od projekta odustane i nek novac usmjere negdje drugdje. A dobro, ako projekt nastavi, što vi onda u tom slučaju planirate, ne samo vi, nego svi ovi ljudi koji su ovdje? Dakle, ja uopće još ne znam što mi planiramo. Mi u svakom slučaju nećemo moći živjeti kao što smo živjeli do sada. Kako će se ljudi onda ponašati, to su individualna pitanja i svaki čovjek će za sebe odlučivati. Ali sigurno će mlade obitelji početi odlaziti s otoka i doćemo u istu poziciju kao što su naši ostali pučinski otoci. Susak i Unije, na primjer, nama bliski, na kojima više nema djece i nema obitelji s djecom. Rekli ste, imate i poruku za ministra. A imamo, dakle, da to konačno riješi, ako ne može on riješiti, dakle, mislim da bi se u to trebao sada uplesti premijer Plenković, ne, ako želi da se nastavi ta državna politika, da se ljudi zadrže na otocima. Hvala puno na gostovanju u Dnevniku, evo mi se nadamo da su oni koji su trebali čuti ovu problematiku, da su ju čuli i da će konačno riješiti, a mi ćemo sve i dalje nastaviti pratiti.